Dakle, da budemo tu potpuno jasne, da li doživljavate kolegicu Orešković i mene kao nojeve? Bojim se da ne doživljavate, jer ako netko ima i svaki put jasno kaže što misli, jasno kaže stav, onda smo to mi. I ovaj put želim podvući sljedeće. Postoji jedan kršitelj Ustava u Republici Hrvatskoj koji krši Ustav od samog trenutka kad je postao premijer, a to je gospodin Plenković. Mjesto dogovora, kad je riječ o ovakvim stvarima, je između predsjednika i premijera. Država u kojoj predsjednik piše premijeru, a premijer ne odgovara na pisma, nego proziva novinare da nisu nešto razumjeli ili proziva saborske zastupnike i njih koristi za podkusuravanje, ima ozbiljan problem. I mi u tom imamo ozbiljan problem i jednako tako ćemo kao saborske zastupnici, kolegica ja i Orešković i ja i naš cijeli klub odgovorno postupiti i ovaj put kao što smo i svaki put do sada. Jeste li slušali govor gospodina Jandrokovića u povodu dana Sabora? Ajde da gospođa Orešković odgovori na to pitanje. Ona ne samo da je pažljivo slušala, nego je pažljivo i bilježila. I sigurno nestrpljivo čeka da točno kaže ono što misli o tome. Hvala lijepo.